nužnost. Sva ona pitanja, otvorena pitanja, to su nestali, to je odšteta logoraša, to je vladavina prava i to je zapravo jedan poduži, ja bih rekao, popis otvorenih pitanja koje se ne rešavaju, od kojih, za koje očekujemo odgovor Srbije. Želimo vidjeti, hoćemo dobiti uskoro te odgovore, znači sutra je, ćemo se naravno, kao, bit ćemo svi tamo prisutni, vidjet ćemo što je zapravo sljedeće, kada možemo očekivati te odgovore, da bi svaki naredni informalni bilateralni susret bio smislen, bio svrhovit, kako bismo mogli konkretno da kasnije razgovarati na ispunjenju tih otvorenih pitanja, realizaciji svega toga. Jer ne treba zaboraviti činjenicu da je Hrvatska prije 30 godina, znači tragičnim raspadom bivše države i velikosrpskom agresijom, pretrpjela doista velike gubitke, kako civilne, tako i materijalne, i puno je toga ostalo još neodgovoreno i upravo zbog te činjenice, naravno da i Srbija ima odgovornost. Naravno, kada je u pitanju, evo ponovno naglašavam, naša manjina u Srbiji, očekujemo isto da hrvatska manjina u Srbiji uživa sve one standarde koji pripadaju po konvencijama, po evropskom pravu. Znači, ovdje nisu samo u pitanju bilateralne odnosi, nego i evropske stečevine, evropske vrijednosti, vladavina prava. Hrvatska kao odgovorna članica Evropske unije, koja je sada evo i u šengenskom prostoru, koja je zapravo konačno integrirana u evropski prostor, naravno da je nama sada izuzetno važno imati stabilnu situaciju u Zapadnom Balkanu, na jugoistoku Evrope, i zato ulažemo i politički i pravno, i dijalog mora postojati. Očekujemo od Srbije promociju regionalne politike, dijalog aktivni kako unutar zemalja Zapadnog Balkana, tako i sa zemljama koje su članice Europske unije, a koje su susjedi, poglavito naravno s Hrvatskom. U svakom slučaju, gospodin Dačić nije novi ministar vanjskih poslova, on je već to i bio. Prema tome, on točno zna o čemu se radi, koja su pitanja, on je svjedok povijesti, on je isto tako imao određene dužnosti i u vrijeme raspada bivše države. Prema tome, gospodin Dačić doista zna o kojim je temama riječ, ono što našu vladu interesira, što hrvatski građani interesira, to je upravo su ta pitanja koja su od krucijalne važnosti. Znači, pitanje nestalih, pitanje odštete logoraša, pitanje naravno isto tako procesuiranje ratnih zločinaca koji su možda još na slobodi. I ta nama smiješna univerzalna jurisdikcija koja je tako jedan nonsens. Dakle, sve su to neke ili povrat arhivskog gradiva, granična problematika. Ima doista tih stvari koje se moraju pokrenuti s mrtve točke. Pa ne želi niti jedna politika to ostaviti u nasljeđe novim generacijama. Jer ne mogu se graditi dobri odnosi na lošim temeljima. Znači, treba stvari promijeniti. I mislim da Srbija ovog trenutka to upravo ima. Jer Hrvatska je sve ostvarila što se tiče vanjske politike i strateških ciljeva. Apsolutno sve. Ali i mislim da se sigurno Srbija može ugledati na Hrvatsku kao jedan uzor, kao jedan primjer. Ali isto tako jedne zemlje par excellence koja želi pomoći i drugim zemljama. Jedne zemlje koja je uređena. Hrvatska je uređena zemlja koja poštuje vladavinu prava, evropske vrijednosti i naravno da je položaj manjine ovdje, da manjina uživa kao i svaki hrvatski građanin sva prava, kao i svaki hrvatski građanin. To isto želimo hrvatskoj manjini u Vojvodini, odnosno Srbiji. Naravno da ćemo isto tako o tome razgovarati.